Pisanje nacionalnog... Nemam komentara. Nemamo trenutnu informaciju. Pronaći ćemo rješenje. Rano je govoriti, nemamo... To je pitanje na svijetu. Dosta. Imamo pravo znati kako se raspolaže javnim novcem i upravlja našom državom. Posjetite imamopravoznati.org i pomoći ćemo vam postaviti pitanje nadležnoj javnoj tvrtki, ministarstvu ili gradonačelnici. Pitanje na koje će morati odgovoriti.